Fuck. Dvorac. Dvorac u daljini. Bome planine. Ovo kaže, nemam pojma što kaže, ali ovo bi trebao biti Mount Oiva Observation Deck. I sad idemo do Oiva Shrine. Morao sam prebaciti kameru u action pod, zato što je baterija za apsolutni kurac. 4K. Op, čekaj. Ha, gle medvjedića. Cool. Uglavnom, 4K, 25 FPS-a, možda 20 minuta. Probao sam s ovim, ok, ali trebam bolju kapu. Evo nas. Da, ovo je poprilično staro i zapušteno. Koliko sam vidio iz jednog videa od prije 2 godine. Išao i Torii Gate je strgan skroz. Da, izgleda da nitko više ne posjećuje. Bok. Više se popčit nisam skužio. Ti je mačkice. Si. Ha? Ali ima neka svjetla, čudno. Turisti dolaze. Nažalost, ne znam to pročitati. A, važi ovaj zanimljiv, ovaj Torii Gate. Nikad nisam vidio ovak neš. To je od mramora. Ali jako zanimljivi uzorci. Pogotovo ovo tu. Uglavnom, to je to. Oiva Shrine. To smo išli vidjeti. Da, ovo se spaja na cestu. Inače sam iz ovog smjera dolazio, od tam dolje. I onda bio tako sam tu otišao po ovoj cesti i došao na onaj observation deck. Ali, nećemo tuda, nego po malom trailiću koji bi trebao se spojiti na cestu i onda još 2,5 km do apartmana nazad. Cool. Dakle, ovo je bio test kamere Insta360 3S Go. Baterija za kurac. Cool. Pok. Hello. Hi.
ovakva šuma toliko blizu grada. Mi smo udaljeni onak 1 kilometar od ceste. Ovo su japanski trailovi, kako je znam, kako je poznam. Što neko svetište? Nope. Spomenik nećemo. Malo je mračno u šumi, jer je danas tmurni dan. Nije ni najtoplije. Da nisam uzeo grijače, fino bi se smrzao. Nisam još danas noge snimio, za vrijeme trčanja moram. I valja se ovo dio Kyoto Traila. Yes. To je mreža trailova gdje ima negdje oko 85 km, neki 4000 visine. Za visinu nisam baš siguran, trebam provjeriti. Looky loo! Looky loo! To je to. Biće 5 km ceste za 2 km traila. Mali detour. Ovdje sam već bio, ako se ne varam. 2023. na ljeto. Ne znam na pamet kako se zove šrajn. A znam se tu znoje u 9. mjesecu ko životinja. Sad je totalno drugi fazon. To smo obavili. To je to. Ajmo dok je zeleno.